Jako zanimljiva izjava američkog senatora Pat Tumea koji je rekao ovako i s tim ćemo započeti ovaj video, a onda nastavljamo u još neke kripto teme. Čovjek je rekao 2008. godine imali smo veliku financijsku krizu, međutim ne sjećam se da je netko predložio idemo zabraniti dolar, idemo ukinuti dolar. Kriza se dogodila, međutim nije dolar problem. I onda on kaže i sada imamo jednu veliku prevaru kao što je FTX. Međutim, ljudi, nemojte kriviti kriptovalute. Jako zanimljiva rečenica. Prevara je bilo i prevara će biti u buduće. Međutim, idemo malo stati na loptu. I onda on kaže u nastavku jednu jako zanimljivu rečenicu. Kaže, FTX je prevara. Ok, međutim, ima jako puno zanimljivih projekata u svijetu koji imaju svoj utility, kao što je Bitcoin. I onda nastavi i kaže, kao što je WeChain. Tako da je zanimljivo da je ubacio ovdje i WeChain, a mi nastavljamo u Portugal sa sljedećom temom. Proširila se ta vijest da Portugal završava sa 0% na porezom na dobit od kriptovaluta i sada svi to prenose. Međutim, rijetki su zagrebali u dubinu priče pa da kažu što se to zaista događa u Portugalu. I zato u kratko rečenica dvije. 0% u ovom trenutku porez ako imate neku ostvarenu dobit na kriptovalute što je super, super. Mnogi ljudi koji imaju velike iznose u kriptovalutama, koji imaju velike kompanije koje se bave kriptovalutama i investiranjem i tako dalje su preselili svoja poslovanja u Portugal upravo zbog ovoga. Znači jedna oaza. I sad se pojavila vijest 28% porez i onda bomba odjeknula na to pitanje, međutim, nije to baš tako. 28% ćete plaćati porez. Uh, ako ste kupili neku kriptovalutu i držali recimo 6 mjeseci, 7 mjeseci i nakon 7 mjeseci ste prodali ostvarili velike zarade i oni će vam udariti porez. Ok, međutim, ako kupite bilo koju kriptovalutu i holdate više od godinu dana i ostvarili ste dobit e onda i dalje nećete plaćati ništa tako da treba sagledati sa svih kuteva svaku informaciju i dobro provjeriti svaku informaciju idemo mi dalje malo u Ameriku opet u Ameriku Amerika printa još novca. Ovo, ovo, u biti više i nije neka vijest. Amerika printa konstantno novac. Samo ga printa, printa, printa. I mnogi su već skužili da je izlaz u Bitcoinu, da je rješenje Bitcoin samo kad svi progledaju, biti će kasno. Međutim, imamo printeri se pale u Europi. Španjolci su počeli malo printati i mnogima prolazi ispod radara, pa ja kažem da prenesemo i to. A onda opet idemo kao ping pong u, u Ameriku. Mark Cuban je tamo bio gost u jednome podcastu jako, jako zanimljivo ono što sam vidio. Mark Cuban kaže da više nije dobro držati novac u zlatu, da će se mnogi e, za je da sad ne kažem ovdje do kraja koji čuvaju novac u zlatu, da je ipak Bitcoin taj i da je njegova želja da ga kupi po što povoljnijoj cijeni. Michael Saylor je kupio opet po povoljnoj cijeni, s tim, s tim videom sam se bavio na TikToku pa sad nećemo ulaziti u Bitcoin i Michael Saylora, međutim Mark Cuban kaže da inače osobno najviše voli Ethereum i tu je baš onako oduševio se voditelj, kaže Ethereum je broj jedan, ali, kaže Bitcoin, želim kupovati po što povoljnijoj cijeni. Što imamo još kad smo već spomenuli Ethereum i Mark Cubana i Ethereum, jučer je netko poslao 19.000 ethereum na Coinbase mjenjačnicu. Da li neko planira prodati 19.000 Ethereum-a, da li neko planira uzdrmati tržište malo, malo mu rušiti cijenu, malo posijati straha? Ne znamo, vidjet ćemo. A onda letimo na drugi kraj svijeta u Japan. Tamo je Kraken najavio do 31. siječnja 31. 1. 2023. da gase poslovanje. Da li je Kraken u problema, pitaju se mnogi. Vidjet ćemo i to. Pratim, osobno nemam nalog na Krakenu, pa iskreno nije ni briga. Međutim, htio sam vam baciti malo bubicu. Pratite Kraken, što se događa oko Krakena. A mi onda opet letimo u Ameriku, tamo nas čeka Charles Haskinson, znači tema je Cardano. Čim smo došli do Charles Haskinsona, njihov lace, lace volet. Svi znate ako pratite uh, imalo kriptovalute i Cardano da oni razvijaju svoj volet i Charles Haskinson je najavio veliki izazov za sve one koji misle da je sigurnost problem, da je taj volet probojan i tako dalje. On je rekao čim projekt bude spreman, on stavlja prvi na taj volet kardana u vrijednosti 1 milijon dolara, podijelit će javno sve detalje na svom Twitteru svim hakerima, svima koji se bave provaljivanjem, svi živi, Ko prvi probije, neka si uzme tih 1 milijon dolara u kardanu i on kaže da se kladi da nema toga ko će uspjeti probiti kardanov volet. A vi nemojte propustiti ostala videa na temu kardana, na temu svih drugih kriptovijesti, kriptotema, kriptovaluta ovdje na kanalu. Pogledajte još nešto, pretplatite se na kanal ako još niste, dajte jedan like i mi se vidimo uskoro već u idućem videu.